sinoćnji događaj koji smo imali taj plan bespilotne, bez poslane letjelice vojne proizvodnje koja je u 23.04 pala ovdje u gradu Zagrebu i s obzirom na informacije koje su u tom trenutku pokupljene neposredno na terenu, moramo reći da je prije svega Ministarstvo unutarnjih poslova reagiralo odmah sa zatvaranjem samoga prostora, uključila se i vojna policija u prikupljanju svih podataka da bi prije svega saznali i pripremili se za informacije koje smo jutros prikupljali, tako način glavnog stožera, tako i ja, prije svega u suradnji sa našim susjednim zemljama, zemljama koje su NATO članice, zemljama s kojima imamo isto tako jako dobru suradnju i kod njih se isto u ovom trenutku velike vode slični događaji koji prije svega trebaju evaluirati sve one podatke s kojima trenutno raspolažemo. Upravo s tim ciljem je i od jutros krenuli smo dva pravca, dakle jedan je nastavak prim istraživanja na samom mjestu događaja, dakle na onim ostacima bespilotne letjelice, vojne proizvodnje za koje se već u otvorenim izvorima pojavili već određeni podaci. Njih ćemo za sada držati na ovaj način upravo da dokažemo sve ono što nam je najbitnije na osnovu ostataka, temeljem koje bi dalje mogli potvrditi i sam kretanje letjelice, ali isto tako one zadaće i ciljeve koje je ona trebala ispunjavati. Također ovaj drugi dio priče koji sam rekao da u suradnji sa NATO članicama, NATO savezom imamo intenzivnu komunikaciju, znači posebno iskomne i razgovor sa glavnim tajnikom NATO-a. Razgovarao sam sa ministrom obrane i Mađarske, isto tako i Slovenije, koji su prije svega iskazali zabrinutost obzirom na ovaj incident kao i svi građani u Republici Hrvatskoj i na taj način razmijenili one informacije koje međusobno imamo i to ćemo raditi danas tijekom cijeloga dana. Ono što sam sigurno možemo reći da je letjelica došla u hrvatski prostor u 22.57, da je došla od strane Mađarske, da je dakle, zadržala se nešto manje od 7 minuta, krećući se brzinom 700 km sata, visine od 1300 metara. Ono što možemo isto tako reći da naš ZMIN je isto tako utvrdio sam pravac kretanja od ovog trenutka kad se letjelica pojavila u Republici Hrvatskoj do trenutka pada. Ovo je sve što vam u ovom trenutku možemo reći, ono isto tako poslati poruku svim hrvatskim građanima da ovo vjerojatno nije bila prijetnja za Republiku Hrvatsku, da nema mjesta strahu, da ćemo upravo na osnovu kriminalističkih saznanja tijekom dana možda dobiti koju informaciju više, o čemu ćemo pravovremeno obavijestiti javnost, a ono što je najbitnije sada, upravo sam rekao, NATO savez, sustav sigurnosti i domovinska sigurnost, i u tom kontekstu smo također jutros imali ovaj sastanak u uredu, koji je najsvi sastanak u uredu Vijeća za nacionalnu sigurnost, sa potpredsjednikom vlade, Medvedom, zadržao za nacionalnu sigurnost svakom ministru unutarnjih poslova, znači potpredsjednikom vlade, ali isto tako i predstavnikom ureda vijeća, kao i sa ravnateljem vojne sigurnosti i sigurnosne agencije. Upravo sa svim mojim akterima smo prikupili dosadašnja saznanja i očekujemo da ćemo u detaljnoj istrazi na osnovu onoga što su ostalo stacije ili onako biti. Evo, vrlo kratko, prije svega pozdrav svima. Nema se tu šta puno više dodat. Incident je prilično ozbiljan. Puno toga smo saznali i znamo, međutim predstoji još dodatna istraga, intenzivna istraga da do kraja saznamo o čemu se radi. U intenzivnim smo kontaktima sa zapovjednicima u NATO-u, zapovjednikom zračne komponente snaga NATO-a. Ja sam, evo sad imam razgovor sa svojim kolegom u Mađarskoj i vjerojatno će razmjena informacija nam olakšati da do kraja saznamo o čemu se radi. Naše stručne ekipe iz Ministarstva obrane i oružanih snaga intenzivno analiziraju i samu letjelicu, analiziramo i parametre leta njezine kako bi što više podataka prikupili i kako bi mogli što detaljnije otkriti o čemu se radi. Zapravo detektirali, da li je to PS-117 na Sljemenu i, ili na Popuku ili nekim drugim radijskim sustavima? Ne mogu komentirati druge države. Ne želim komentirati druge države. Naravno da smo mi letjelicu snimili našim radarima FP-117. Ti su svi radari međusobno umreženi. U ovom trenutku ne znam točno koji je radar snimio. Vjerojatno radar sa Sljemena, pošto je u najboljoj poziciji.
čuti kad smo registrirali letjelicu da ulazi u zračni prostor i kad je palo. Znači, točne minute se. Jesu li migove podignuti? Nisu migove podignuti. Jesu li trebali biti podignuti? Da ju je trebalo rušiti, čime bi ju rušio? Ne bih sad to komentirao. Dobro. Nešto je zakazao. Dajte da te informacije, kako sam rekao, imamo ispravu koja nosi događaj nosim ostataka, ali isto tako ostataka bespilotne letjelice, ali isto tako imamo još razgovore danas tijekom dana da vidimo što se točno događa u mađarskom prostoru, na koji način su oni detektirali, kako su detektirali, kako dalje, i onda ćemo imati nastavno. U kakvom stanu je hrvatski radarski sustav? Kako su nam radili? Ispravni? Ispravni, funkcionalni. To je još jedan dokaz, jedan od dokaza da su ispravni i funkcionalni. Da li je onda točno, dakle, ova informacija, dakle, da je letjelica bar poznata ruta, dakle, Rumunjska, Mađarska, Hrvatska? Znači, to sam nagađan koje sam rekao. Mi imamo pravo ovakve podatke, ali bi voljeli provjeriti upravo nosi radarski sustav, kako se dodavljaju radarski sustav u spomenutim zemljama, koliko su se zadržavali i konačno sam vjerujem da ćemo doći do određenih podataka i same letjelice što se bilo konačno sam. Dobro, admirale, što to govori o NATO nadzoru zračnog prostora ako neidentificirana letjelica leti kroz tri države NATO saveza, jedna drugu ne obavještava o tome da imaju neidentificirani leteći objekt, on dolazi u treću zemlju, te ga mi uočimo, dakle moguće da je proletio nekakvih 300-400 km, a da niko nije zapravo reagirao. A opet, znači, predstoji nam detaljna istraga. Ne želim komentirati ni situaciju u drugim državama, kao i situaciju u NATO. Mi znamo što se desilo iznad Hrvatske, u razgovorima sa našim kolegama iz Mađarske, u razgovorima s našim kolegama iz NATO-a, saznaćemo puno više i onda ćete dobiti informaciju. Već je ovako prijavljaju u našem medijskom prostoru, ono što bi zamolio sve za jednu istotu razumno smo kada bi točne podatke, jer javnosti je svega na razliku. Osjećaj sigurnosti koje ima se imali uvijek sa Hrvatskom vojskom. Kad to bude u momentu, a sami podaci će točno nam reći što je ova letjelica uopće tražena. Svejedno, mora se pitati je li ovo nečije upozorenje Hrvatske? Možemo postavljati razne teze po pitanju događaja. Ja sam i pod noćas, kad sam došao tamo negdje oko jedan sat, pa do jutra sam na telefonu imao bar 10. Tako da svako ima svoj kod gledanja, svoj scenarij, ali ono što jedino više pravo istina to je utvrditi sami podatke s letjelice s radarskog sustava, isto tako pitati one koji u ovom trenutku to koriste, kako je rekao načelnik preko zemlje, utvrditi jasno da li je to bio nekakav scenarij koji vi sad u ovom trenutku vidite da je trebalo biti upozorenje, ili je uistinu bilo riječ o prikupljenju podataka, ili je bilo riječ o tehničkoj podršci, ili je bilo riječ o samom odnosu drugih koordinata koji se pojavili, da li je bilo riječ o možda nekakvom petom scenariju koji isto tako znamo da takvi sustav letjelica nešto i u drugim zemljama, dakle to smo sad u trenutku teorije koje mogu samo zamjeriti javnosti. Hoće li netko snositi odgovornost zbog svega ovoga ako se pokaže da je u sustavu cijelom bilo propusta s naše strane? Naravno da mi nakon svakog incidenta koji se dogodi na prostoru Republike Hrvatske, da je sustav obrane, imamo i svoju analizu, svoju obradu, mislim da dosta smo jasno pokazali i samom radu da propusti se mogu dogoditi, ali su takve sankcije. Adekvatno u ovom prostoru. Osno se složiti, opće prihvaćene činjenice. Moramo svi se tako složiti da posljednjih godina se intenzivno ulaže u vojsku. Rešili smo više namjenske borbene avione, otišli smo u pravcu Vredlija, pre svega s ciljem jednog aktivnosti zadovoljavanja srednje pješačke brigade koje nam je